što ste došli na današnju preskonferenciju, da se predstavim, ja sam Jasenka Vukšić, predsjednica Sindikata graditeljstva Hrvatske i kolega Domagoj Ferdebar, glavni tajnik Sindikata graditeljstva Hrvatske. Povod zapravo sazivanja i obraćanja javnosti nam je bilo nedavni događaj, točnije rečeno u četvrtak, prošli tjedan, grupa radnika je dobila otkaz u turskim tvrtkama Cengiz Insat i GI, koji rade na rekonstrukciji željezničke pruge kod Križevaca. Ono što bih istakla, dakle, ne samo da je došlo do grube povrede prava radnika što se tiče sindikalnog organiziranja, odnosno stupanja u kontakt sa sindikatom graditeljstva, mi imamo saznanja da ove spomenute dvije tvrtke rade veliki zapravo pritisak na radnike i s jedne strane, a s druge strane krše zakone Republike Hrvatske i krše granski kolektivni ugovor. Dakle, radi se o tome da radnici rade veliki broj sati, 250 do 300 sati, da nisu plaćeni onako kako je bilo dogovoreno prilikom odlaska u Hrvatsku. I mi smo nakon tih saznanja, dakle kad su ti radnici dobili otkaze, mi smo obavijestili inspekciju, nadležna ministarstva i naravno investitora HŽ Infrastrukturu. Sindikat graditeljstva je zapravo od samog početka ovog projekta infrastrukturnog obišao glavne izvođače koji su zapravo i potpisnici ugovora sa HŽ Infrastrukturom, to je turska tvrtka Cengiz Insat, i obavijestio ih zapravo o obvezi primjene kolektivnog ugovora za graditeljstvo, odnosno prava iz kolektivnog ugovora za graditeljstvo prema svojim radnicima, od plaća, radnog vremena, dodataka na plaću itd. itd. Mi smo ih posjetili prošle godine u 3. i 6. mjesecu, imali smo jedan neformalni sastanak i jedan formalni u lipnju prošle godine, gdje smo im zapravo predstavnicima poslodavca kao upravi za Hrvatsku sve detaljno obrazložili i zatražili smo od njih da na neki način dobijemo pristup radnicima, s obzirom da smo čuli da će tijekom ovog projekta u Hrvatskoj raditi oko 600 turskih radnika, da dobijemo neko vrijeme poslije njihovog radnog vremena, s obzirom da je to veliki kamp u Križevcima na kojem se može u krugu, većem krugu ljudi, ukratko izinformirati ih koja su njihova prava u Hrvatskoj, gdje se krše njihova prava iz kolektivnog ugovora za graditeljstvo i prava iz zakona o radu. Mi ih možemo tu i nabrojati, već je bilo spomenuto da se to radi jedan veliki broj sati, prekovremenih sati koji prelaze granice svih okvira koji su dopušteni u Hrvatskoj, to je prva bitna stvar. Druga je ta da oni toliko puno rade da imaju rijetko kad i slobodan bilo koji dan u tjednu, što znači da rade 10 do 11 sati preko tjedna, 6 dana u tjednu, rade i nedjeljom, možda nešto malo manje, ali se tu nakupi jako puno sati svaki tjedan, tako da oni mjesečno dobiju u prosjeku 1 do 2 slobodna dana. I sa samog dijela zaštite na radu za te radnike su oni ne samo fizički iscrpljeni, nego su i psihički iscrpljeni i to su nam u par navrata rekli. Ono što je bilo teško u tom cijelom procesu komunicirati s radnicima, jer oni govore samo turski, neki od njih malo ruski, ali ne barataju s engleskim, tako da smo mi morali svu komunikaciju provoditi preko prevoditelja, preko naših mobilnih telefona, jer nismo mogli angažirati prevoditelje za turski za teren. To je bilo nezgodno u Hrvatskoj. Iako tvrtka ima svoja tri provoditelja, nisu bili skloni zapravo na izaći u susret da na taj način provedemo informiranje radnika. Ali su nas tamo počeli već tjerati, to je bilo sad, evo, nema niti tjedan dana, prošlu srijedu. I najavili su da će biti problema zbog toga što mi uopće ulazimo na taj način teren i što provodimo informiranje, da to nije uopće respektiranje njih kao tvrtke u Hrvatskoj. Ono što smo saznali naknadno tijekom tog informiranja je da su zapravo već početkom ove godine da je tvrtka dala radnicima izjavu u kojoj potpisuju da su oni spremni raditi cijelu godinu prekovremeno. To je nešto što u Hrvatskoj nije uobičajena praksa, niti se s tim može nešto postići. Poslodavac ima pravo radnika pozvati da radi prekovremeni rad u nekom okviru koji je dopušten, na tjednoj razini je to 10 sati tjedno, a ne da unaprijed od radnika za cijelu godinu dobiva dozvolu da će on raditi prekovremeno koliko god treba. Znači, to je samo dokaz da to radno vrijeme nije uređeno.
boravi na terenu i da radi. Ako je neka loš dan zbog vremena, kiša, snijeg, led, isto tako radnici ne dobe ništa plaćeno kao da su sjedili doma u Turskoj, a ne bili tu na terenu. I to su samo problemi koji su se nadovezivali jedan na drugi. Ono što je vrhunac svega bilo je to da je plaća koju su radnici dogovorili za rad u Hrvatskoj zapravo bila dogovorena uspjeno, da su oni dobivali gotovo pola manje od onog što su dogovorili. Jasno, svaki je dobio neki iznos plaća za svoje radno mjesto, pa nisu bitni toliko iznosi, ali nisu dobili one novce koje su očekivali. Nema otkaznog roka, nema ničega. I oni su taj dan već njih zapravo u roku 12 sati od te poruke deportirali nazad u Tursku. Da, možda bih samo htjela dodati vezano za poziciju kolektivnog granskog i tarifne stavke, na neki način 10 grupa poslova po složenosti, kvalifikacijama i poslodavci, bilo da se radi o strancima, bilo o domaćima, svi su oni dužni rasporediti radnike prema kvalifikacijama i plaćati prema kvalifikacijama. To se tretira, ima zapravo tretman minimalne plaće u grani graditeljstva. Sve je to povezano sa borbom protiv nelojalne konkurencije koja je napravila strahovito veliku štetu u proteklim godinama u Hrvatskoj i borba naravno protiv rada na crno i sive ekonomije. Jer ono što se događa danas je vi zapravo imate situaciju da nema radnika, radnici dolaze sa svih strana, naši radnici odlaze zbog tih niskih plaća i nesređenog tržišta rada u strane zemlje. I zapravo plaća je nekakvih 20% niža u protekloj godini, recimo bila od prosjeka u Republici Hrvatskoj, što kad gledate u zapadnim zemljama je to zapravo obrnuto, onda plaća je viša od prosjeka zemalja.